Oh, it's chill. To samo možeš uživjeti u 8-9. Pista. Ovo će mu biti... Ili kupi cijelu kutiju. Pista. A dobar je, oči se skupaš. Vidi sve došli na ručak. A mi idemo na plaću. Hvala. Nije bitno. Ajmo još dola. Ajmo ovdje malo džungla, ajmo još dola. Ajmo ovdje negdje, još ošetamo još ili tamo... Ajde, ovdje. Nećeš na onu skupu plažu. Što? Pa što je ja skupu plažu? Pa malo se sliknu. Ajde, ajde, kupamo, vidi kako je lepo. Vidi, ovdje imamo kupu. A, bre, kupu plažu. Ajde, bro, ajde, ako ćete. A, sad je ovdje ne zvuka. Ali ovdje je isto guž. Nije, bro, ovdje ću, šta? Sad ću ovdje platim. Neću, bre. Da platim, da platim. Evo nam sada na točanje i kupu. Možeš ti da preziš? Nema ovdje gužba, ajmo dalje. Nama vodi, tamo teški. Pa što mi još ima polozimo u vodu, bit ćemo u vodi. Ajde, ko ćete, bre, meni sve jedno, nego ćete izgoret. Vi piše da završimo za 10 novo. Izgoret ćete, bojem. Ej, ali, Bojana, neću ovdje. Ajmo. Neću.
Nije tu džabe prazno, piše ti zašto je. Pa za decu iz odmarališta. Sad misliš da se ovi ne bi nacitali tamo. Ovdje izgleda, malo je rezervi su. Ova sve jeftina su rezervi. Ajde, vidi pitaj, ja ne verujem. To je vjerojatno rezervi su. A ne, ovo samo prvi red, ovo ne je predstavno. Ne verujem, ali ajde. Gdje se pita?